Vodio sam vladu 4 godine u nemogućim uvjetima, pa neće se ni vraćati. Ljudi me ne bi izabrali za predsjednika 3 godine kasnije da su imali ozbiljniji problemi sa mojom vlašću i odnosom prava vlasti. Nisu imali. Znali su s kim imaju posla i zato trenutno i jesam predsjednik i zato radim ovo i zato ljudi, a ljudi žive u zemlji i znaju pravila igre. I ne možete ih vući za nos. Ljudi jako dobro znaju da je ovo što radim ne nužno, jer nužno nekad i nije dopušteno. Nego je ispravno i jedini pravi. Drugo nema smisla. Još jedan mandat kao predsjednik? Ne. Ovaj mandat, pa nije to bilo nikako u mom bucket listu. Ništa što sam morao postići u životu. A još manje mora biti još jednom premijer i družiti se u Europi sa ljudima o kojima imam ovako i onako. Meni je ljepše u Zagrebu nego ovo sad. Zaista mi je puno ljepše. Ali dužnost je dužnost.